Mi pozdravljamo taj susret. On je uslijedio nakon posjete potpredsjednika Vlade Republike Srbije i dvoje ministara, božićnom prijemu Srpskog narodnog vijeća i sastanku između ministra vanjskih poslova Dačića Republike Srbije i ministra Grlić Radmana, ministra Republike Hrvatske, u kojem su započeli nakon dužeg vremena odsustva bilo kakvog dijaloga, praktički od 2018. godine nikakvih ozbiljnih kontakata ili dijaloga nije bilo. Nijedan značajan dokument, izjava, memorandum, sporazum, ugovor, bilo šta, ništa u te četiri godine nije napravljeno i potpisano u međusobnim odnosima, unatoč izrazito važnim i u nekim aspektima bolnim i dramatičnim otvorenim pitanjima koja opterećuju međusobne odnose, a kamoli kad su posrijedi bilateralni odnosi i kad su posrijedi evropska perspektiva prostora bivše Jugoslavije koji još nije integriran u Europsku uniju i kad je posrijedi ukupna stabilnost prostora Zapadnog Balkana. U tom smislu mi to pozdravljamo. Vjerujem da to neće stati na ovom razgovoru. Vjerujem da će veoma brzo uslijediti neki drugi susreti, prije svega u Subotici na svečanosti velikog aprela koje organizira Hrvatski nacionalni savjet, odnosno Hrvatsko nacionalno vijeće u Republici Srbiji i gdje bi trebali biti predstavnici dviju vlada, a i predstavnici dviju zajednica za koje znate, dakle Hrvatska u Srbiji i Srpska u Hrvatskoj, koji su potpisali međusobni sporazum o suradnji i da će to biti sljedeći korak koji će doprinijeti stvaranju atmosfere i pretpostavki za politički dijalog između dvije zemlje o ova tri moguća segmenta, dakle otvorena pitanja, bilateralna pitanja koja uključuje i ekonomsku suradnju, ali i druge oblike suradnje i naravno evropska perspektiva i regionalna stabilnost.